Nešto manje od 12 sati dijeli nas od otvaranja 151 biračkog mjesta, koliko bi sutra u 7 sati trebalo da ih bude otvoreno u gradu Mostaru. Tako će građani Mostara napokon, nakon 12 dugih godina, dobiti priliku da demokratski izjasne svoju volju da glasaju za novu lokalnu vlast u gradu Mostaru. Prema podacima Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, za izbore u Mostaru se prijavio 31 politički subjekat. U Gradsko vijeće grada Mostara bira se 35 vijećnika iz gradske izborne jedinice, koja obuhvata cijelo područje grada Mostara i iz 6 izbornih jedinica gradskih područja. Podsjetimo još i kako se u gradu Mostaru gradonačelnik ne bira direktno na izborima, nego ga bira gradsko vijeće dvotrećinskom većinom. A šta o mogućnosti da glasaju nakon 12 godina misle građani grada Mostara, poslušajmo u nastavku. Pa, hoću, naravno, to je neko normalno da ljudi iziđu na izbore, pogotovo ovdje kod nas dugo se čekalo, dugo najavljivalo sad. Očekivanja neke promjene, a hoće li biti, to je onako veliki upitnik, i ako budu to mogu biti neka vrlo majke male promjene. Prvo, glasat ću za ono ko će mi očistiti ovaj grad, koji je nekad bio najčistiji u bivšoj Jugoslaviji. Obavezno. Imate li nekih očekivanja da bi se moglo nešto promijeniti? Pa trebalo. Šta bude? Mnogo posla čeka buduće vijećnike, mnogo problema se nakupilo za ovih 8 godina, jer podsjećamo gradsko vijeće, posljednje gradsko vijeće grada Mostara raspušteno je krajem 2012. godine, jer se 2012. godine nisu održali lokalni izbori u gradu Mostaru. Pa tako ih čeka i nerješeni problemi komunalnog otpada, dakle nagomilani komunalni problemi, pa onda tu je i problem kolektora otpadnih voda koji je nedovršena, koji su utrošeni milioni, a svakako će se i pred vijećnicima naći i novi statut grada Mostara. Dakle, prvi preliminarni rezultati, kako je objavljeno iz Centralne izborne komisije, trebali bi biti poznati sutra u 21 sat. Kao što sam kazala, birališta se otvaraju sutra u 7 sati. Naše ekipe će od ranog jutra biti na terenu, donijeti vam najnovije informacije kroz dan. Pa evo, topla preporuka svim našim gledaocima da sutra budu uz program BHT-a. Predizborna noć u Mostaru protiče mirno. Nadamo se da će i sutra biti tako, da će sve ostati mirno i dostojanstveno i da će demokratija napokon pobijediti u Mostaru. Za ovo predizborno javljanje iz Mostara toliko.